Ljubav pokreće vjeru, a vjera postaje nagradom ljubavi, istaknuo je Papa Franjo u nedjeljnom podnevnom nagovoru, osvrnuši se na odlomak Matejeva evanđelja iz liturgije 20. nedjelje kroz godinu, koji nam donosi susret Isusa i kananke koju su židovi smatrali strankinjom i pogankom. Jedinstveni je to događaj vjere, unutarnja snaga ove žene koja ju osposobljava da nadiđe svaku prepreku nalazi se u majčinskoj ljubavi i u povjerenju da Isus može uslišati njezinu molbu. Žarka ljubav prema vlastitoj kćeri, rekao je Sveti Otac, potiče ju da zavapi gospodinu. Smiluj mi se, gospodine, sine Davidov. Njezina ustrajna vjera u Isusa učinila je da se ne obeshrabri zbog njegovog početnog odbacivanja žena se iznova prostire pred gospodinom govoreći mu, gospodine, pomozi mi. Na kraju Isus ostaje zadivljen, skoro iznenađen vjerom žene poganke. O ženo, velika je vjera tvoja, neka ti bude kako želiš. I ozdravio je kćer toga časa. Ova ponizna žena postala je primjer neslomljive vjere. Taj nam odlomak pomaže shvatiti da je za sve nas nužno rasti u vjeri i jačati pouzdanje u Isusa, napomenuo je Papa. Gospodina može pomoći ponovno pronaći put kada izgubimo kompas, te kada put ne izgleda više ravan i lak, već postane trnovit i tvrd. Onda kada je teško biti ustrejan u vlastitim obvezama. Važno je svakodnevno hraniti vjeru, i to slušanjem Božje riječi, slabljenjem sakramenata, osobnom molitvom i konkretnim dijelima ljubavi prema bližnjemu. Papa je pozvao da se povjerimo Duhu Svetomu kako bi nam pomogao u rastu naše vjere, te kako bi ustrajali na tom putu. Duh Sveti vjernicima daje smjelost i snagu, te ih utvrđuje u njihovoj vjeri. Pomaže pobjediti nevjeru u Boga i ravnodušnost prema braći, rekao je Sveti Otac. Na kraju nagovora, Sveti Otac je zazvao Djevicu Mariju kako bi nam pomogla da postanemo svjesni važnosti naše vjere u Boga i Duha Svetoga. Neka nam Majka Marija isprosi jaku vjeru, prepunu ljubavi, koja zna u svakoj potrebi vapiti gospodinu. Sveti se Otac nakon molitve Angelusa pomolio za žrtve terorističkog napada u Barceloni. Također se sjetio žrtava napada u Finskoj te u Burkini Faso. Pozvao je sve prisutne da se zajedno pomole Bogu milosrđe i mira, da oslobodi svijet od tog neljudskog nasilja.